i naravno da će biti e, navijača koji i ne vole najmanje Bilbiju i koji i mrze i to što radi na terenu i što zabija golove i što osvaja titule ja sam toga svjestan e, međutim vraćamo se na prave navijače e, i sarajeva i želje ja dobijam i tu stvarno e, dosta i poruka privatno od, od velikih navijača i sarajeva i želje tako da